Treći mandat na čelu Belišća ispred nezavisne liste tražit će na predstojećim lokalnim izborima trenutačni gradonačelnik Dinko Burić. Istaknuo je kako timu koji okupi oko sebe rad gradske uprave u prethodnom mandatu daje za pravo nadati se kako će im Belišćani ponovno ukazati povjerenje. Od svega mislim da je najvažnije da i sami vjerujemo kako i oni prepoznaju da se baš nismo štedjeli, da smo se u potpunosti davali brojnim projektima u gradu i evo sa željom da to bude prepoznato i sa jednim uvjerenjem da će to tako i biti, izlazimo ponovo pred naše sugrađanke i sugrađane. A od konkretnih namjera u sljedećem mandatu istaknuo je kako će to biti nastavak onoga što su radili i do sada. Naglasak će prije svega biti na razvoju gospodarstva, na daljem razvoju sociodemografskih mjera, ali na svemu onome po čemu je Belišće postalo poznato. Maksimalno korištenje mogućnosti koje daju bespovratna sredstva iz fondova Europske unije i nadalje, poticanje razvoja sporta, turizma i kulture kao što je to bilo i do sada i još snažnije voditi ono što je iznimno bitno, ravnomjeran razvoj svih naselja na području grada Belišća, dakle svih. No na predstojeće lokalne izbore Burić ne ide s cijelim dosadašnjim timom. Izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi grad Belišće ima pravo samo na jednog zamjenika gradonačelnika umjesto dosadašnja dva, pa će tako kandidatkinja za zamjenicu biti Ljerka Vučković. Puno toga smo napravili, puno toga smo odradili. Još uvijek radimo na realizaciji mnogih projekata, a evo na taj način zapravo i gledamo u budućnost, gdje se doista nadamo da sve ono što će nam i Europska unija ponuditi ide u smjeru daljnjeg razvoja standarda života na području našega grada. Drugi dosadašnji dogradonačelnik Domagoj Važić na nezavisnoj listi Dinka Burića borit će se za ulazak u gradsko vijeće, a koje je također smanjeno sa 17 na 15 članova. Predstavljajući kandidacijsku listu, nositelj Dinko Burić je istaknuo kako su na toj listi željeli osobito imati zastupljene žene i mlade, pa su tako od 15 kandidata 6 žene, odnosno 40%, dok mlađi od 40 godina čine 60%. Zastupljeni su i svi dijelovi Belišća, jer samo 6 kandidata su iz samog grada, dok su ostalih 9 iz prigradskih naselja.